Ćao svima, veliki pozdrav svima iz Irena Skro Cafea. Ovaj mjesec, kao što znate, više videa za vas, više prilike da vježbate hrvatski, vježbate izgovor i učite nove riječi. Svaki video je i druga tema. Riječi i prompts, rečenice da vam pomognu više vježbati još ovaj vokabular. Vas čekaju na Patreonu, link je u opisu dolje. Patreonima veliko hvala na podršci. Dakle, u ovom videu govorit ću malo o planovima nakon ljeta. Ljeto nam se lagano bliži kraju, netko je zbog toga sretan, netko baš i ne. Ja volim ljeto, ali ne volim prevelike vrućine, tako da veselim se malo nižim temperaturama. Nakon ljeta voljela bih posjetiti Belgiju. Oblik voljela bih za žene, volio bih za muškarce. Dakle, prvi dio je glagol u prošlosti, završetak koji koristimo u prošlosti. Voljela bih posjetiti Belgiju, voljela bih posjetiti prijatelje u Belgiji, jer nismo bili u Belgiji jako dugo, čitavu pandemiju, dakle jako dugo. Također, osim Belgije, voljela bih odvojiti više vremena za učenje njemačkog, jer sam malo lijena, volim slušati njemački, ali ga ne koristim, ne govorim, samo slušam podcast. I još jedna stvar koja je zapravo vezana uz moju svakodnevicu i vikende, voljela bih spavati duže, ali ponekad to jednostavno nije moguće. Dragi svi, pokušajte sami napraviti rečenice s volio bih, voljela bih. Više detalja, riječi i fraza vas čekaju na mom Patreon profilu. Možete se pridružiti našoj zajednici za samo 5 eura mjesečno i također tako podržavate moj rad. Hvala vam svima na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao, čao!